je te fura drugi nisku. Znači slobodno sve je fura, sve trpa. Ante Gudeljević Ion, treće mjesto. Demijan Tarcaj, Susit Gracovo, treće mjesto. A dobro, mora se dogoditi. I to... Ovo je sad već pravna baterija. Da. Je, kao sam uvijek. A te nije mogli da baterija. Znam. Rekla sam. U kategoriji kadetkinje do 55 kila, Barbara Tarabek, Velika Gorica, treće mjesto. Petra Medar i on, treće mjesto. Jelena Željavić, Suklašenkovec, drugo mjesto. I Pani Gelo, Zapršić, prvo mjesto. Thank you.
Adetkinje plus 59. Karla Hoge Kasper, treće mjesto. Petra Šeničnjak, Susak Kracoko, treće mjesto. Viktorija Krišto, Div Knin, drugo mjesto. Tena Strčić, Spiritus, prvo mjesto. Karla Hoge Kasper, treće mjesto.